Dobra večer, još jednom feedback, da li me dobro čujete, pa ćemo i početi odmah. Da, Ok, evo ja vas sve srdačno pozdravljam. Moje ime Balent. Ja ću večeras održati predavanje o Skywayu i sve vas srdačno pozdravljam i vas koji ćete nas slušati poslije na našem YouTube kanalu. I nadam se da ću vam u sljedećih 60 minuta uspjeti predočiti što je Skyway, kako funkcionira, koje su naše mogućnosti, koje su prednosti i želim vam da se dobro osjećate na večerašnjem webinaru koji inače održavamo svakoga ponedjeljka s početkom u 20 sati tako da nam se uvijek možete pridružiti, slušati što je novo, što se događa. Mi se sada nalazimo već u devetoj fazi ovoga Skyway projekta, tako da još za mjesec dana ćemo biti već u desetoj fazi i tako da ćemo ove godine i završiti svih 15 faza, što je bio i cilj ovoga projekta koji je pokrenut prije tri godine. No da krenemo nekim redom, gospodin Anatolij Eduardović Junicki, to je jedan ruski znanstvenik, inovator i on je vodeći glavni konstruktor i prvi čovjek Skyway grupacije. Vlasnik je više od 140 patenata, ima 200 rad, znanstvenih radova i e, on je osoba koja je prije 38 godina e, razmišljala kako riješiti problem prometa i na koji način e, riješiti problem sigurnosti u prometu. Tako je došao na ideju da izgradi jedan sistem, e, jedna, jednu novu vrstu e, prijevoza, gdje će ljudi od jedne točke do druge točke doći veoma brzo, sigurno i uz povoljniju cijenu. Sad neki ljudi su vas pozvali na večerašnji webinar i možda su rekli da ima neka mogućnost zarade, da ima mogućnost investiranja, bili su u pravu, ali da bi došli do toga, ja vam moram objasniti što je Skyway projekt i kako on funkcionira, da bi uopće i vidjeli da li je to nešto ozbiljno i da li se isplati u to investirati neki svoj zarađeni dolar. Ja sam se upoznao sa Skyway prije više od godinu dana, neki pet mjeseci sam testirao i kada sam bio u Berlinu, na svjetskom sajmu gdje se skyve predstavio prvi puta, to je bilo 29. 2016. godine. Tada sam shvatio da je ova kompanija ne samo ozbiljna, nego da ima tendenciju da postane najveća građevinska kompanija u svijetu i što se tiče prometa i ostalih ideja koje je gospodin Junicki, 38. godina, razmišljao i stvarao u svojoj glavi i stavljao na papir. Kako je krenulo sve pa 2014. su odlučili da potpomognu ovaj projekt sa malim investicijama, malim investitorima i Crown Investing, to znači da ljudi sa 20, 50, 100 dolara mogu postati suvlasnici kompanije znači dioničari i kompanija će iz znaka zahvalnosti dati dionice tim ljudima koje će kasnije vlasnici dionica moći prodati ili sačuvati za isplatu viška kompanije znači za dobivanje dividende evo samo ovako jedan kratki uvod a nadam se da ću vam uspjeti znači do kraja sve to i objasniti. Prvo da vidimo zašto je Skyway potreban određenim državama, zemljama, investitorima. Zato što je danas promet izuzetno važan u svijetu, ljudi svaki dan putuju. Samo u zraku ima 25-30 tisuća tisuća putničkih aviona koje prevoze ljude na milijarde ljudi se denevno prevozi vlastitim automobilima, vlakovima, brodovima i ostalim prijevoznim sredstvima. Skyway je u odnosu na klasičnu modernu željeznicu otprilike u pola cijene jeftinije za izgradnju, isto tako i za održavanje. Znači onaj investitor koji uzme neku trasu od 100 km, projektant će mu izračunati koliko je njemu potrebno da vrati svoj uloženi novac. Ako je to 20, 30, 40 godina, onda investitor neće biti zainteresiran. Međutim, naši projekti su e, ovi projekti koje smo već projektirali i koje smo prodali, prodali smo 20 projekata do ovog trenutka, očekujemo još 20 do kraja godine i još oko stotinjak sljedeće godine. Ti projekti povrat je između 5 i 10 godina. Tu je uračunato znači maksimalno vrijeme povrata tako da uvijek konzervativno izračunavaju. Međutim, ima nekih projekata koje je moguće čak i za 3 do 5 godina povratiti uloženi novac i to je investitorima izuzetno interesantno. Što se tiče brzine, u odnosu na klasičnu željeznicu 4 do 5 puta brži, jer van grada ova vozila mogu dostići brzine do 800 km na sat, međutim što se tiče zakona za sad je to 500 km u Europi pa i dalje. Potpuno je neovisano vremenu, znači možemo koristiti bilo gdje, da li u pustinjama, da li u sibiru da li na planinama uvalama, uvalama mora kanjoni rijeka znači bilo gdje se može izgraditi uz puno manje troškove nego klasičnu željeznicu izuzetno je važno da su energetski neovisni i pokreću se sa obnovljivim izvorima energije znači na stupovima vidjeli ste ove video uratke na stupovima će biti postavljene vjetro i solarne elektrane, koje će osiguravati e, puno više energije nego što je potrebno za prijevoz, za pogon, e, tako da će se i višak energije moći upotrijebiti za neke jako interesantne stvari, o kojemu je gospodin Junicki e, već razmišljao. Oni su toliko tihi da ako stojite 5-10 metara od... Recimo gradskog prijevoza i ne gledate u tu stranu, vi ćete samo čuti jedan šum vjetra, lagano i za vas će proći jedan mali elektromotor kojega e, stvarno u normalnim uvjetima ljudi neće ni primjećivati. Što se tiče sigurnosti, to je najvažnija stvar danas samo u Indiji godišnje 200.000 ljudi pogine na prometnicama i milijun i pol se ozljedi a u svijetu je to puno puno daleko veća brojka ako gledamo televiziju slušamo dnevnik onda u crnoj kronici uvijek čujete da je neko poginio i da je bila neka nesreća što se tiče SF-a, ovdje to nije moguće jer nema mogućnost da se mimoilaze na istoj pruzi Znači direktni sudar nemoguć, ne može se sudariti sa životinjama, sa ljudima, sa nekim drugim vozilima, zato što je podignut u gradu od 3,5 do 15 metara, a van grada čak i do 30-35 metara. Zahtjeva veoma malo prostora, ne oduzima poljoprivredne površine, na taj način se vrlo lako može izgraditi na već izgrađenim urbanim urbanim površinama u gradu tako i van grada znači samo se postave stupovi i na tim stupovima se montiraju šine i pruge imamo četiri važna čimbenika u startu Prvi je gradski prijevoz. Tu su predviđena dvije kategorije vozila. Prvi je unibus koji može primiti od 7, 14 i ako se poveže do 168 osoba znači u vozilu. Brzina je do 150 km na sat. Gradski prijevoz i unibus i unibike mogu prevaliti kosine do 45 stupnjeva. Znači izuzetno e, veliku kosinu mogu, možu, mogu se voziti i e, bit će građeni do razdaljene 200 km, znači nisu za e, velike e, daljine. E, unibus će biti zamjena za tramvaj, za šinobuse, za e, gradske taksije, za metroje, gradske autobuse e, i tako dalje. E, Unibike je konstrukcijom e, rađeno, tu na mojoj slici možete vidjeti u živo, to je bilo u Berlinu na sajmu, znači jedna do dvije osobe koje e, se mogu prevoziti isto tako sigurno, ugodno, e, sva, sva vozila će biti opravljeni, Wi-Fi, znači internet ćete moći koristiti, a isto tako i gledati i raditi čak i vježbe. Ako ste vidjeli ovaj kratki video, znači može se raditi nekoliko vrsta vježbi u Unibike će vam pokazati, ovo ovaj je original Unibike u Berlinu, će vam pokazati koliko ste kalorija potrošili, koliko ste električne energije proizveli, koliko ste CO2 uštedili, znači sve to će vam u Unibike-u biti evidentirano, tako da neće biti dosadna vožnja, naravno ako ne želite ne morate okretati, jer i ova sjedala isto, jer to se pogoni na struju. Sjedala su isto patentirana, tako da je vrlo udobno sjediti u njima. A sjedala će biti opremljena i specijalnom masažom, koja još nigdje nije u svijetu predstavljena, tako da će investitori moći naručiti takve unibajkove. Što se tiče teretnog programa, tu imamo 16 izvedenica za rasuti teret, za europalete, za e, e, ove tekuće, znači stvari, znači jednostavno sve se može prevoziti. Brzina je do 150 km na sat, razdaljina do 10.000 km, znači ovdje nemamo ograničenja i samo na jednoj trasi godišnje preko 200 milijuna tona robe se može prevesti. Za velike brzine imamo Unispeed koji će povezivati gradove, države, kontinente, znači razdaljina je neograničena i rekao sam brzina za sada ograničena na 500 km na sat. Nama će ova vozila biti predstavljena, mi već sljedeći petak putujemo u Marinu Gorku, u takozvani ekotehno park gdje ćemo moći uživo vidjeti u stvarnoj veličini, znači u tom prezentacijskom parku, pet transportnih jedinica. Ovaj dio možete primijetiti je elektromotor, a ujedno i kotač Unibusa, tako da vrlo malo električne energije troši i zato su i ekonomični i tihi. Šine su isto specijalne, imamo čeličnu glavu, imamo tijelo šine koje je ispunjene specijalnom betonskom i gumiranom masom radi tihe vožnje i čelične šipke odnosno sajle koje osiguravaju vijek trajanja od 50 do 100 godina tako da i vrlo jednostavno za održavanje. Ovo su izvedenice e, Unibuseva, vidimo ovdje 5 Unibuseva sa 14 mjesta povezana. E, iznad njega može ići Unispeed, brzinom do 500. Na istoj toj trasi mogu se voziti i Unibike i Unitrack, odnosno e, prijevoz tereta. Imamo uni speedova i u manjoj e, izvedenici. 42 mjesta koje također idu 500 na sat, znači ne moraju uvijek biti one najveći od 500 mjesta. Kako projektanti budu radili projekte i izračune, uvijek će biti dodano gdje će biti koliko ljudi će prevoziti. Naravno u Indiji će sigurno uvijek uzimati one najveće. Ali recimo, ne znam, Zagreb-Beograd linija će možda biti dovoljno i ovih 42, jer će možda svaki sat vremena prometovati. <gled> Ova slika dolje je Unibike, znači to je prva vožnja bila i to je prva slika, slika na uzoru u 11. mjesecu 2016. Znači to je već bilo na, u Ekotehnoparku. Evo jedan primjer za utovar istovar europaleta i linijski prijevoz, naravno najbrži mogući. I četvrta kategorija izgradnje, znači imamo gradski teretni program za velike brzine i ovo, je, ovo su junitski linearni gradovi. To će, ta četiri programa već imaju potpisane ciljane projekte, dakle vlade, banke i veliki investitori su već kupili ove projekte od skyway -a. To su linearni gradovi, takozvani junitski linearni gradovi, koji će biti povezani sa unibusevima, znači tu će ljudi živjeti, Na, u tim zgradama sve će biti naravno ekološki, čisto i interesantno pogotovo za ona područja gdje je nezgodno izgraditi prometnice a i za zemlje kao što su Ujedinjeni Arabski Emirati koji grade umjetne otoke zatim Filipini, Indonezija koje imaju inače jako mnogo raznih otoka. Potpuno ekološko čisto, ne zagađuje okoliš, tako da svi će imati interes za izgradnju. Nedavno je bio jedan veliki svjetski sajam u Indiji, tamo je bio pozvani gospodin Junicki koji je održao predavanje i predstavio ove naše projekte. Indija ima u planu 109 pametnih gradova izgraditi samo u indiji i to im je jedan od najvećih građevinskih pothvata ovako izgleda jedan pametni grad znači jedan ajmo reći neboder ili velika zgrada znači ljudi će željeti živjeti u stanovima a oni koji žele živjeti dolje na tlu u e, obiteljskim kućama imat će isto tako znači mogućnost sve će se raditi planski i naravno tu su i busevi koji povezuju u, za potrebe putovanja. Tako da smo i mi jedni od konkurenata u Indiji za izgradnju tih pametnih gradova. Ovako izgleda jedna stanica gdje e, unibusevi dovoze putnike ili odvoze. Oni idu, rekli smo, 150 na sat. A ispod toga vidimo e, unispeed koji će iz jednog grada u drugi grad prometovati do 500 km na sat za sada. E, imamo puno slika tih raznih stanica, možete naći na internetu i unutrašnjo, znači sve će biti povezano i liftovima, odnosno onim pokretnim stepenicama, tako da bude ugodno svima i da bude lako svima doći do e, vožnje. Evo, ovo je jedna ideja znači juni bajkovi se mogu raditi u okolini prirodnoj okolini u raznim ritevima, ritovima zatim ne znam nacionalnim parkovima pored rijeka znači, jednostavno svugdje je moguće Gornja ljeva slika vam pokazuje prometni haus dolje, a ovo je rješenje za budućnost. Jedno od velikih rješenja su takozvane luke koje se mogu izgraditi za tri mjeseca, iako je jednom otoku ili nekoj državi potrebna luka, a ne žele investirati milijarde u to, Ovdje se za 3 mjeseca može izgraditi za četiri teretna broda ili više po potrebi i utovar istovar za 24 sata. U jednom gradu kao što je Beč, Budimpešta, Minhen, London, Paris tako dalje. Evo vidite, znači na potpuno izgrađenoj urbanoj sredini se postave stupovi do dubine 9 metara ide naravno i juni busevi mogu krenuti i voziti putnike. Dakle, ovo je rješenje za mnoge gradove koji imaju potrebe za time. <coughs> ovo je svjetski sajam u Berlinu, rekli smo 20 do, do 23. Inotrans se zove, ako ukucate u Google Inotrans, možete naći tamo već sve, u 2018. će biti ponovo, naravno je već će biti i tamo prisutan, ali već sa puno, puno više vozila. Tamo su dvije transportne jedinice dopremili, znači Unibike koji smo malo prije vidjeli kako sam okretao pedale i u Unibusu. Сегодня же вы можете его ощущение Мариной Горки нашей съемочной группой, инженерами-испытателями подвижного состава осуществлялась проверка сборки резервных аккумуляторов на показания по пробегу, выяснялось соответствие расчетных показателей полученным. Говоря простым понятным языком, насколько хватит заряда батареи при движении в автономном аварийном режиме. И, кроме этого, проверялась с динамика разгона и торможения юнибуса мотор колесами производилась отладка гидравлической тормозной системы с контролем показателей и характеристик а также отладка устранение неисправностей и проверка работоспособности всех систем транспортного а видоса пустил на почетку его можно само кратко Dobro, neće, nekada da zašteka. Idemo dalje. E, tu je bilo naravno e, kompletna e, Skyway, e, osim Junickog, svi su bili tamo, članovi upravnog odbora, a gospodin Rod Hook, on je nešto kao ministar prometa infrastrukture Južne Australije, imao je ispod sebe, bio je odgovoran za 3500 tisuće ljudi on je danas glavni pregovarač između Skywaya i Australije. Tako da sam imao prilike malo ga upoznati, popričati s njim. Čovjek sa puno iskustva u prometu i e, dogovorili smo jednu odličnu suradnju, tako da on je inače i prijatelj sa gospodinom Junickim i imaju dva projekta za Australiju, ogromna projekta. To će vlada financirati i naravno i veliki investitori. Prvi projekt je 40.000 km Skyway dionice oko Australije vrijednosti 57 milijardi australijskih dolara. A jedan od projekata koji su već završeni. Treba krenuti gradnja je povezivanje grada Adelaide sa Flinders univerzitetom. To je nekoliko kilometara, znači samo ne jedna kratka pruga koja će biti ubrzo realizirana. Nakon Berlina, za nekoliko tjedana Skyway se predstavio na domaćem tržitu u Bjelorusiji, tako da u Minsku su isto ova vozila bilo izložena, a interesantno da je ovaj sajam posjetio generalni konzul Japana, sa kojim je i snimljen video, možete ga naći na YouTube kanalu. Osobno mu je gospodin Junicki objašnjavao. Za dva tjedna nakon toga je delegacija iz Japana posjetila Eko Tehnopark. 33. su se predstavili na svjetskom sajmu u Džakarti, Indoneziji, znamo da one zemlje, Vjetnab, Indonezija, Filipini, i te kako im je interesantno, infrastruktura prometna je užasna, da ne kažem katastrofalna, kao i u Indiji, znači nema sigurnosti, nema dobrih cesta, nema brzih vlakova, a ljudi ima. Znači, milijarde ljudi žive na tom području, tako da su se odlučili tamo predstaviti. I naravno, pročulo se ime Skyway Junicki, tako da je Dalai Lama pozvao gospodina Junickog u posjet i dogovorili su suradnju. Jedne dionice, oko 16 km, njegova rezidencija je udaljena od grada nekih 15-16 km, ali vrlo nedostupno područje. Imamo kasnije sliku. Tako da već ovo će biti projekt koji će prvi, prvo krenuti u realizaciju i izgradnju. Već za nekih dva mjeseca bi trebalo zakopati prvi Ašov. Projekt će financirati indijski veliki investitori i dogovorena je suradnja sa i potpisan ugovor za ciljani projekt. Ne znam koliko su dogovorili cijenu, ali bit će sigurno jedno 30 milijuna dolara. 13.4.2017. u Minsku su predstavnici vlasti za grad Mogilev, inače treći po veličini, naručili završili su izradu projektne dokumentacije, platili su 15% i uh, taj projekt je gotov. Evo, prva snimka danas je objavljena. Ovako će grad Mogilev imati znači, Unibuseve. Znači, ovo je sa jednog mobitela snimano tako da nije e, službeni video ali mislim da služi svrsi da vidimo dok ne dobijemo original. Inače, predstavnici vlasti grada Mogileva su neki dan bili također u Minsku i veoma su zadovoljni sa projektom, tako da se nastavlja suradnja. Ovo je skica ekoteknoparka pored grada Marina Gorka, to je nekih 66 km od Minska. Kristijan i ja ćemo sljedeći tjedan u petak putovati ovdje, napravit ćemo mnogo slika, mnogo videa, tako da čim se vratim onda ćemo to sve predstaviti i ja ću biti non stop na turneji nekih desetak dana. 35 hektara su dobili od vlade Bjelorusije još 16 km produžetka za brzu prugu, gdje je sada dodano još 22 km gdje će se testirati brzine 500 km na sat u krivini. Tako da osim ravne trase još Znači ukupno neki 40 km dužine će biti, a to je dovoljno da se vozi 4-5 minuta brzinom od 500 km na sat. <coughs> Ovdje se očekuje preko 4,5 tisuće ljudi. Jučer prekvičer su na Facebook grupama objavljivali prvo 157, kasnije 66 karata i mislim da danas više karata nema. Dakle, oni koji su kupili će moći, a oni koji nisu morat će jednom drugi puta. Znači, gotovo 5000 ljudi će posjetiti ovaj ekotehnopark. Zašto dolaze vidjeti? Pa to su sve članovi Skyway Capitala i žele vidjeti pet transportnih jedinica na ovoj pruzi uživo. Vidjeti taj ekotehnopark. Ovdje su zasađena drveća, uglavnom vočki, od investitora koji su investirali 5000 dolara ili više u Skyway Capital. Ovo je jedna slika u 11. mjesecu probna vožnja, a ovo je povijesna slika u 4. mjesecu ove godine, znači prva slika Unibusa u pravoj realnoj vožnji. Tri ciljena projekta, prva koja su potpisali u drugom mjesecu, Uh, gospodin Junicki i Viktor Baburin, koji je njegova desna ruka, su putovali zato u Indiju, u državu Jarkhand, vrijednosti 922 milijuna dolara. Uh, ovaj grad Hazaribag i Ranči će biti povezani brzom cestom, odnosno brzom prugom, a interesantno da su Indici naručili tu brzu prugu, a nisu vidjeli još u životu, jer u Eko Technobarku nećemo mi vidjeti sada, Tek u 2018. godinu će se to završiti. Ali indici su se već pohvalili, stavili su u nekoliko novina, ovo je sa interneta isječak, da će se to u roku 3 godine završiti, da će tisuću ljudi dobiti posao koji će raditi na izgradnji, kasnije na održavanju ovaj, te pruge i indici su stvarno e, izuzetni što se toga tiče, tako da Skyway će imati dobar poslovni odnos sa njima. Indijski ministar e, transporta i autocesta Nitin Gadkari je bio drugi puta u posjeti u Minski, to je Minsku, i to je e, jedan trenutak kada su poslije doručka napravili jedan snimak, to je gospodin Junicki, njegova desna ruka Viktor Baburin, i dogovorili su suradnju da će sljedeće godine potpisati do 100 ciljanih projekata vrijednosti od 10 milijuna dolara pa na više. Evo, ovo je isto jedna slika sada iz Marine Gorke gdje se vidi Unibusa, 14 mjesta, gospodin Sibirijakov koji je nama predavač i na seminarima i na webinarima, Junicki i ovaj momak milijunaš koji je 16, prije 16 godina milijun i pol dolara investirao u Skyway, tako da su oni već tada radili. Inače mi kao Skyway Capital sudjelujemo u ukupnom projektu samo sa 15%, jer Skyway nije MLM kompanija, jel, to vam je jasno, nego mi kao Skyway Capital, kao mali investitori, sudjelujemo u tom jednom dijelu. Evo još nekoliko slika. Spominjao sam da je u Indiji bio sajam za pametne gradove i tamo je gospodin Junicki održao predavanje pa je dobio jednu svećanu diplomu. Indija ima u planu 4,5 milijuna kilometara povezati i naravno to sa Skywayem želi ostvariti i riješiti si prometne gužve. Još nekoliko projekata koji su interesantni. Za Rusiju 4 milijarde 400 milijuna, Europska unija 66 milijardi, Australija to je onaj drugi, 88 milijardi. Ovo su predugovori, oni su ciljani projekti. Vijetnam 7,7 milijardi, Bolivija 8,8 milijardi. Ujedinjeni Arabski mirati. 5,5 milijardi, to je potpisan ciljani projekt i bankari iz Emirata su bili u Minsku i oni su potpisali ugovor koji će u narednih šest godina ih obavezuje da će 5,5 milijardi američkih dolara investirati u Skyway projekte. Evo, toliko o projektu, svaki onaj koji se registrira u Skyway Capital dobija jedan back office gdje može vidjeti sve što se događa u Skyway informacije na YouTube kanalima, mailom, mi imamo nekoliko Facebook grupa, jednu Facebook grupu mi održavamo za naše područje, za naše govorno područje, tako da ćete tu uvijek moći dobiti sve potrebne informacije što vam je potrebno. Znači, kada se neko logira na new.skyway.capital sa svojim email adresom i lozinkom, on je unutri u back office-u. Evo vidite koliko već ovdje imamo jezika. Ja se nadam da će uskoro biti i naši, ali mi smo još u... Skyway u Mali, jer svega 300 tisuća ljudi ima iz preko 80 zemalja u Skywayu, a nas je na ovim našim područjima nešto manje od 450. U odnosu na Mađare, kojih ima sad već gotovo 9 tisuća, Slovake 12, Čeha 16 tisuća, dakle nas 450 na području bivše juge je to stvarno izuzetno malo. Svaki koji želi investirati u Skyway mora se verificirati, znači mora postaviti svoje osobne dokumente, upisati svoje podatke i potpisati ugovor sa skyway koji je na engleskom i ruskom jeziku. I za svaku dionicu koju kupi, otplati, E, dobit će e, i certifikat i ugovor. E, certifikat mo moći će e, vidjeti znači, po broju certifikata, e, broj dionica, e, kada je izdano, znači izdano je 60 milijardi, 130 milijuna, 114 950 dionice, nominalna vrijednost 1 dolar, single class dionice. Ove dionice će ići van na burzu sa početnom cijenom od 1 dolara. Dakle, vi sada kupujete dionice koje će na prvom danu burze koštati 1 dolar. Trenutno imamo 20 ciljanih projekata, mi ne znamo koliko će biti za godinu dvije, možda 100, možda 150 ciljanih projekata, ali što bude više, to će vrijednost kompanije rasti, i e, dionice mogu ići na 10, 20, 100, ne znamo koliko će to biti dolara, ali e, siguran sam da će puno vrijediti. Znači ovako izgleda jedan e, certifikat. E, inače, kada novac koji ste uplatili u Skyway Capital za otprilike 2-3 tjedna bude prebačen u holding, dobit ćete i jedan, jedan, ovakav registar gdje vam isto piše koliko ste dionica kupili. U ovom slučaju ovdje ima tri certifikata i da je to prebačeno u holding. Tako da imate i tu još jednu potvrdu. Na web stranici www.isin.org ima čak i YouTube video, ovdje ga sada ne mogu pokazati, može se provjeriti da je holding već pripremljen za izlazak na burzu, inače ne bi mogao biti tamo. Znači izlazak na burzu nije ono od jučer do danas, potrebno od 6 mjeseci do 2 godine, a Skyway se već duže vremena priprema za to. Znači ovo je baza podataka svih kompanija koje izlaze van na burzu i koje su vani, tako da možete Skyway Holding isto tako provjeriti. No evo došli smo i do paketa, vrijeme nam odmiče pa je red da vam predstavim. Imamo trenutno dva akcijska paketa, Skyway ima jedan moto da gradi Skyway i spasi planetu. Dakle, svi oni koji su investirali od 5000 dolara pa na više u Skyway, u njihovu čast je zasađeno jedno drvo u ekotehnoparku, a ovo je sada promocija da sa malim investitorima, evo, već onaj koji investira dva put po 300 dolara, znači 600 dolara, dobit će isto jedan grm borovnice, a ovo je drugi sa 1000 dolara, znači 2 puta po 500, dobit će jednu drvu, jednu voćku jabuku, dunju, već što bude tamo. Ja se volim našaliti banane, mandarine i tako dalje na minus 15-20. Ovdje možete vidjeti da je ovdje diskont 110. Što to znači? To znači ako vi investirate 100 dolara, odnosno 1 dolar, vi ćete dobiti 110 dionica. Ovdje ćete za 1 dolar dobiti 125 dionica. Tako za 1000 dolara vi imate 125 tisuća, a za 600 dolara 87 tisuća. Ako ćete plaćati 2 put po 300, onda ćete dobiti samo 66 tisuća. Ako ćete isti mjesec platiti ova dvije rate u roku 24 sata imat ćete 87.000 dionica. Ovako izgleda jedan natpis sa vašim imenom. Dakle, to je već u Ekotehno parko za koju godinu će početi rađati ove vočke. Dakle, možete otići tamo i ubrati vašu jabuku jer je to vaše drvo. Četiri najpopularnija paketa sa malim investitorima. To su Start, svega 25 dolara mjesečno, e, 250 dolara košta paket, dobija se 25 tisuća dionica. To znači da je ovaj paket rađen na 9 mjeseci otplate. Prvi mjesec platite dvije rate, dakle 50 dolara, a ostalih 8 mjeseci po 25. E, Svako može rate otplatiti prije, dakle ne mora čekati. Ako je uplatio na račun 250 dolara, onda će kliknuti 9 puta i otplatit će sve. Senior paket je samo 150 dolara skuplji, košta 400 dolara i 50 dolara je mjesečno. 42.000 dionica, znači 100 dolara prvi mjesec i 6 mjeseci po 50 dolara. Znači, sa danom izlaska na burzu vaš, e, vaše dionice će vrijediti 42.000 dolara. Steady paket 100 dolara mjesečno 135.000 dionica imate prvi mjesec 200 dolara i 8 mjeseci po 100 dolara. Business Plus iznosi 270.000 dionica u paketu 200 dolara mjesečno ovdje je 8 mjeseci. Znači prvi mjesec 400 i sedam mjeseci po 200 dolara. Iste te pakete imamo i u jednakim ratama, znači 25 dolara prvi mjesec i drugi i deseti, ali ovdje dobivate onda samo 21.250 dionica. Međutim, možete dobiti i bonus ako kad vi uplatite prvu ratu, registrirate, znači nakon vaše uplate morate registrirati, onaj koji je registriran prije ne vrijedi, registrirati jednu osobu i ta osoba ako u roku 30 dana uplati makar 25 dolara, vi ćete dobiti dodatni bonus od 3750 i imat ćete isti broj dionica 25.000 kao i u prethodnom paketu gdje ste platili prvu duplo. Dakle, u četiri paketa plaćamo prve dvije rate dvostruko, a ova četiri paketa plaćamo jednako svi deset mjeseci, osam, deset ili devet, ali upisujemo dvije osobe. Ako ste uzeli biznis paket, dobit ćete 216.000 dionica, upišete dvije osobe sa startom, znači sve jedno i koje, dobit ćete još 54, imat ćete 270.000 dionica. Inotrans paket a, ako je onaj biznis plus osječki Inotrans je splitski paket jer su spličani najviše kupovali ovaj pakete za 1000 dolara jednokratno dobijete prvi puta 115.000 ako u roku 30 dana kupite još jednom Inotrans paket dobijete 150.000 a svaki sljedeći koji kupite dobivate 200.000 dionica. Osim toga trebate e, nam poslati kopiju osobne iskaznice prednju i zadnju stranu, jer ovaj jubilani novčić ću ja moći sada u Minsku podići za sve koji su kupili ove Inotrans pakete. Dobija se jedan novčić, dakle samo za prvu kupnju. E, za osobe koje su maloljetne, da li beba od mjesec dana ili tineđer od pol. <kuh> oni na, na njihovo ime ne možete otvoriti back office jer nisu punoljetni ali možete kupiti u njihovo ime verificirate ih i kupite im ove pakete kid paket nosi 80 750 dionica 9 mjeseci po 65 dolara Studentski paket nosi 216 tisuća dionica, 9 mjeseci po 150 dolara. Kada dijete postane punoljetno, date jedan zahtjev da se dionice prenesu na njegovo ime i od tog trenutka je on vlasnik. A do tada ste vi vlasnik, pa možete čak i prodati dionice ako to želite. A... Sljedeći paketi su isto na mjesečnoj bazi. Znači, 500 dolara mjesečno, 10 mjeseci dobijate 675.000 dionica. 1.000 dolara mjesečno, 10 mjeseci 1.700.000 dionica. 2.500 dolara mjesečno, 10 mjeseci 4.5 milijuna. Vidite, tu je već 180 diskont, znači za dolar imate 180. A ako imate 5000 dolara mjesečno, 10 mjeseci dobit ćete 9,5 milijuna dionica. Jednokratne pakete, znači jednokratna uplata od 5000 dolara nosi 825.000 dionica, jednokratni 10 800. 000, jednokratni 25 4 miliona 750, a jednokratno 50.000 dolara dobit ćete 10 milijuna dionice. Ako netko želi, može kupovati već od 15 dolara pakete. To su jednokratni paketi. Znači, ova je cijena 15 dolara, diskont je 25 i dobivate 375 dionica, ovdje već piše sa danom izlaska na burzu, znači kolika će biti cijena. Ova ova ovaj stupac je u rubljima, a ovo ovaj je u dolarima. Dakle za 30 dolara dobijate 900 dionica, za 200 dolara 17.000, a za 150.000 dolara imate 33.750 dionica i tu je diskont 225. Dakle Svaka faza u Skyway-u, da ponovim, mi smo sada u devetoj fazi. Svaka faza donosi nove pakete. Oni koji su u prvoj fazi ušli 2014. godine od 6. mjeseca, oni su mogli dobiti za 1 dolar 1500 dionica. Ali oni nisu vidjeli unibus, nisu se mogli slikati sa unibajkom, nisu mogli sjesti u njih, mogli su samo vidjeti skice na papiru. Mi smo danas u toj fazi, pogotovo sad kad dođe deseta faza, tada će se opet smanjiti diskonti, a u 15. fazi ćete za 1 dolar dobiti između 20 i 40 dionica. Znači investirate 100 dolara, dobit ćete 2000 dionica, a ako investirate ne znam, 100 tisuća, dobit ćete 40 puta toliko dionica. Evo nešto za razmišljanje. Ko je 2010. kupio Bitcoin za 10.000 dolara, danas ima 270 milijuna dolara. Znamo da se Bitcoin danas kreće od 2.500 do 3.000 dolara, dakle ovo je jedan srednji izračun. Samo sa 1.000 dolara koje je ušao imao bi danas 27 milijuna, a sa 100 dolara, znači nekih 670 kuna, imao bi 2.7 milijuna dolara. Neki od nas su dobili prilike, bilo je nam je ponuđeno čak i više puta, nismo iskoristili. Neki nisu čuli za Bitcoin, neki nisu ni danas čuli za Bitcoin i ne znaju. Mi danas uh, znamo šta je Skyway, znamo šta je Bitcoin, i zato smo i tu, zato smo i investirali. Apple je prije 27 godina za 100 dolara koji je investirao danas ima 460 tisuća. Sa 10.000 tisuća dolara u Apple 46 milijuna. Evo jedan primjer. U 2020. godini cijena Skyway dionice bi mogle biti 15 dolara. To je rađeno na jednom izračunu dok je bilo 17 ciljanih projekata i da samo toliko ostane i sljedeće godine firma je izađe van na burzu, već za 2020. To je prognoza bi mogla biti da cijena naraste na 15. Mi sad imamo 20 pro, e, prodanih ciljanih projekata, očekujemo do godine u ovo vrijeme još oko 100, Znači, moglo bi biti između 120 i 150 ciljenih projekata. <kuh> Mislim da ova cijena od 15 dolara neće biti upitna. Danas imamo paket 10 mjeseci po 100 dolara mjesečno, 135.000 tisuća dionica. Ako pomnožimo to sa 15, dolazimo do brojka od 2 milijuna 25 tisuća dionica, koje možemo na burzi prodati u istom danu ako to želimo, ali ako ne želimo, jer će veliki investitori kupovati po toj cijeni, dividenda od samo 1%, nek ne bude 2, 3, 4%, samo 1% ima, bit će 20.000 dolara, što je 140.000 kuna ili 12.000 kuna mjesečno pasivnog prihoda. Nemamo Bitcoin, možda netko od vas ima Bitcoin, možda neko drži, u sefu 10, 20, 100 Bitcoina. Ja, nažalost, nemam toliko. Alibaba, Facebook, Apple, zašto nemamo? Nismo čuli, nismo znali, Nismo vjerovali. Sada znamo da postoji Skyway. Jako mali broj ljudi zna. Ja sam siguran da na našim područjima više od 1% ljudi neće saznati za Skyway dionice do izlaska na burzi. Vi ste sada u tih 1%. Koliko? Dali za 15 dolara, za 150 dolara. Danas u samo u Splitu prodani 6 Inotrans paketa a pitanje je tko koliko može tko želi nek se izračuna tako da dano je na razmišljanje video. evo jedan video zaustavio sam video da već smo ga i vidjeli ja sam malo došao do daha evo imate na razmišljanje učvanite se u našu facebook grupu da pratite sve informacije i javite se svojim sponzorima koji su vas pozvali večeras ovdje da dobijete još sve potrebne informacije da imate sve zabilježeno ova faza traje još neki mjesec dana i onda ulazimo u desetu fazu. Ja vam se zahvaljujem na pažnji što ste bili sa nama i želim vam i dalje ugodnu večer i puno uspjeha. Lako noć. Сегодня же вы можете стать очевидцами тестов 14-местного Юнибуса. В день посещения